za poduzetnike? Kome će sve poskupiti i koliko je? Dakle, mi jednostavno, već smo govorili o tome više puta, moramo biti svjesni činjenice da naše tržište električne energije je liberalizirano kako je, funkcionira u skladu sa europskim, odnosno svjetskim tržištima i u tom kontekstu rast cijena električne energije koji je proteklih tjedana, odnosno mjeseci, evidentan utječe i na neke odnose, odnosno i na neke cijene. Ono što je važno naglasiti je da oni, one fizičke, odnosno one pravne osobe, ispričavam se, koje su išle u smjeru ugovaranja dugoročnih ugovora, dakle višegodišnjih ugovora prošle godine, to poskupljenje i na koji način neće osjetiti u narednom razdoblju. Međutim, oni koji će tek sada ugovarati, odnosno koji će tek sada definirati svoje uvjete poslovanja za sljedeće razdoblje, osjetit će ovu korekciju na tržištu. To je jednostavno tako. 40. Upravo, ovisno o tome kako će ti ugovori, odnosno kako će opskrbljivači, oni koji prodaju električnu energiju, reagirati, kako su oni reagirali, pretpostavljam da su oni svoje pozicije hedžirali, da su se zaštitili od ovakvih iznenadnih promjena, to je najčešće slučaj, dakle ne vjerujem da će ta cijena biti i 40% veća. Jel? Međutim, do određene korekcije će doći. Na što nas ovo uključuje? Ovo nas uključuje da uvjete poslovanja na sve moguće načine treba stabilizirati, odnosno izbjeći određene rizike, a to se postiže tako da se cijene, u ovom konkretnom slučaju električne energije, odnosno njezine dobave, ugovaraju na nešto dulje vremenske razdoblje. Očekujete li da će ti poduzetnici koji nisu uspjeli sklopiti dugoročne ugovore ipak svoje troškove povišenje, odnosno skuplje troškove preliti na potrošače, da će povećati cijene svojih proizvoda? Dakle, situacija u kojoj vam cijena električne energije kao jednog od ključnih inputa za vašu proizvodnju raste, samo po sebi dovodi izravno do povećanja same proizvodnje. Ili ćete u konačnici smanjiti maržu, ili ćete povećati cijenu svog proizvoda. Međutim, to je tržište. Ali svi na kraju povećavaju uglavnom cijene proizvoda. Dakle, oni će reagirati onako kako oni žele. Međutim, to je na njima i na njihovim potrošačima. Neka njihova konkurencija, ukoliko je bila dovoljno agilna, je ugovorila cijenu prethodno, njezina cijena će ostati ista, potražnja za tim proizvodom će biti veća, čisti zakon ponude potražnje, jer će njegova cijena biti konkurentnija ovoj drugoj, koja će uslijed rasta cijena električne energije porasti, ako idete za tim. Dakle, politika se, odnosno Vlada Republike Hrvatske, se od trenutka katastrofalnog potresa trajno odredila sanirati njegove posljedice kroz proces obnove. Ja vam mogu navesti čitav niz primjera aktivnosti Ministarstva gospodarstva upravo vis-a-vis pomoći pogođenom području, a činjenica da netko neko vrijeme nije otišao u hostel koji ste rekli, ne znači da se ne brine o ljudima, odnosno da se ne brine kako i na koji način revitalizirati područje Banovine. To doista ne treba voditi u tom zaključku i zapravo je on sam posebno neumjesan. Izvolite. Ide li presporo? To je zaključak ljudi koji ide dinamikom, ide dinamikom kojom može ići u ovom trenutku. Proces obnove nosi svoje izazove, s obzirom na vlasnička pitanja, imovinska pitanja, kao što znate, koja su kompleksna, treba ih razriješiti, ali općenito uređivanje cijelog sustava. Je li ministar Ćorić zakazao godinu i pol nakon potresa, godinu dana činjenica nakon zakona, tek sad shvaćamo da zakon baš nije najbolji? Kojega Ćorić najbolje moguće radi svoj posao, potpuno je posvećen ovom procesu. Koliko sam shvatio iz razgovora s njim, njegovi državni tajnici u pravilu drže čitav niz drugih zadaća u okviru ministarstva upravo kako bi on mogao biti posvećen obnovi.